Sada će nam sestra Emira odrecitovati pjesmu koju je sama napisala. Ja već dosad i odviše znam da bih neznalica bilo. Pokušavam da od sebe sve dam, da vjera moja dobije krilo. Da leti visoko iznad svega, da u svako srce svrati. I da svakog u stopcu prati, ali da nikome ništa i nikako ne skrati. Ja već dosad mnogo toga vidje, da bi slijepom bila. Sve u svemu život je kušnja, data od tvorca svega. Zato srcem, dušom i tijelom volimo samo njega. Već mnogo toga dosad ja čuh, da bi naglup bila. Nikako niti će i nikada nije pobijedila sila. Silnici zli su, pakosni i ružni. Zbog svakog poraza oni su tužni. Pobjeda je vječa, što je vjera čvršća. Molimo se Allahu za pomoć i spas. I tek u toj molitvi bi bez stida, gdje skrušeno svako i spokojno moli, beskrajno i dugo Allaha slavi, vidjet će se